Poštovani slušatelji, pozdravljamo vas, a pozdravljamo i naše današnje goste u studiju Radija Ljubuški, a riječ je o framašima Framjeveljaci. S nama su u studiju Maja Andreja Grbavac, Mara Bebek i Marin Vukojević. Framaši, dobar dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu, dobar dan. Evo, za početak, možete li se predstaviti? Ja sam Maja Andreja Grbavac, predsjednica Framjeveljaci. Pozdravljam sve slušatelje i slušateljice Radija Ljubuškog. Idem u četvrti razred srednje strukovne škole Ruđera Boškovića u Ljubuškom, zanimanje ekonomski tehničar. Ja sam Mara Bebek, voditeljica formacija Framjeveljaci, idem u treći razred gimnazije Ljubuški. Pozdravljam sve slušatelje i slušateljice Radija Ljubuškog. Hvala Isusi Marija, ja sam Marin Vukojević, tajnik Framjeveljaci. Koliko članova broji Framjeveljaci te možete li nam predstaviti sve vaše framaše? Naša frama broji 22 člana i tim putem pozdravljam sve one koji nisu tu s nama, ali dolaze redovno na susrete i aktivni su. To su framaši iz Veljaka, Orahovlja, Graba i Vašarovića, a oni su Antonio Bebek, Ivan Bebek, Jagoda Bebek, Marija Bebek, Monika Bebek, Vjekoslav Bebek, Suzana Matilda Čuljak, Mija Matić, Petra Petričević, Klara Vištica, Ana Grbavac, Ana Marija Hrstić, Sara Hrstić, Karla Kraljević, Katja Kraljević, Mladena Kraljević, Patricija Kraljević, Ana Marija Vukšić i Mateja Vukšić. Pozivamo i sve one koji nisu u frami da se pridruže i budu dio našega bratstva. Sve osnovnoškolce od 7. razreda, srednjoškolce i studente. Redovni susret su petkom u 19. sati. Evo, što je za vas frama? Frama za mene predstavlja mir, zajedništvo i toliku radost na susretu s dragim ljudima. Za mene frama predstavlja mir, spokoj u srcu i radost u duši. Frama je za mene jedna velika obitelj, jedno bratstvo gdje smo svi kao braća i sestre. Tu smo jedni za druge, pomažemo i drugima i zajedno sjedimo put Svetoga Franje. Koje sekcije ima frama? Sekcije koje postoje našoj frami su čitalačka, molitvena, ekološka, karitativna i kreativna. Prošlu nedjelju ste prodavali adventske vijence, možete li malo više reći o toj akciji? Kako je prošla? Da, akcija je dobro prošla. Uglavnom, prije nekoliko tjedana napravili smo kolače koje smo sami izradili, a cijena nije bila određena, već koliko ko može dati. I od tog prikupljenog iznosa smo onda odlučili kupiti materijal, napraviti adventske vijence. I akciju smo organizirali tako da smo pravili adventske vijence koje smo prodavali u prošlu nedjelju, to jest nedjelju prije prve nedjelje do Šašća i u ponedjeljak na blagdan Gospe ozdravlja po simboličnoj cijeni. Također ćemo vijence prodavati i sutra, to jest na prvu nedjelju do Šašća ispred župne crkve u Veljacima, a ove nedjelje će imati priliku kupiti i na filijalnim crkvama u Grabu i Vašarovićima. I od prikupljenog iznosa odlučili smo pomoći našim župljanima koji su u potrebi, jer ovom akcijom obradovat ćemo naše župljane kojima naše malo njima znači puno. I ovim putem se zahvaljujemo svim onima koji su doprinijeli svojim iznosom ovoj humanitarnoj akciji. Advent je pred vratima. Što za vas znači advent? Advent do Šašća, osobito za mene vrijeme priprave za Božić, rođenje Isusa Krista. Zato se pripremamo kroz 4 nedjelje do Šašća i 4 svijeće koje se pale svaku nedjelju i zornicom svako jutro. Ovo vrijeme do Šašća predstavlja mi jedno radosno iščekivanje, puno sreće, ljubavi, veselja, mira i obilje Božjeg blagoslova. Marine. Advent za mene predstavlja mir, sreću i radost. Mare. Advent je vrijeme priprave za Božić i tu sa velikim blagoslovom čekamo dolazak Isusa Krista. Također sudjelujemo u održavanju naše tradicije i običaja za Božić, kao na primjer unošenje badnjaka na badnji dan, paljenje svijeća kroz 4 nedjelje, te pravljenje i pripremanje slastica koje su nekada naše bake pripremale. Evo, spomenuli ste da ste prošlu nedjelju imali jako uspješnu akciju. Možete li navesti još neke akcije, izvojiti neke uspješne koje ste radili u frami? Pa evo, neke od akcija su pravljenje kolača, adventskih vijenaca, uskrsnih aranžmana, nacionalna humanitarna akcija za Majčino selo. Tako imamo dosta akcija, uglavnom koje budu humanitarnog karaktera, pomažemo drugima. Evo, kao što sam rekla, za Majčino selo, onima kojima je potrebno, i zajednicu Milosrdni Otac u Međugorju, i za siromašne potrebite naše župe. Bliži se Božić, što bi poručili našim slušateljima?
Poštovani slušatelji, Božić je blagdan mira, radosti, dan naših dobrih želja. Božić je blagdan spasenja, jer nam se Bog rodio. On se rodio u štalici, a mi mu slavimo rođendan u kućama. Nama je dao kuću da bi on bio beskućnik. Bog je ljubav, kako kaže Sveti Ivan. On je ljubav za svakog čovjeka, nada u beznađu. Ako se morao roditi prije 2000 godina u štalici, dopustimo da se danas rodi u srcu. Dragi slušatelji, sretan i blagoslovljen Božić želi vam Frama Veljaci i neka vam je sretna nova godina. Ljubav se Božja očitovala, Sin nam je darovan, njega slijedimo. Samo ću još nešto nadodati. Večeras u 18 sati će se na trgu doktora Franje Tuđmana upaliti prva adventska svijeća, a prvu svijeću na adventskom vijencu će zapaliti naša župa Veljaci i nama susjedna župa Šipovača Vojnići. Pa vas, sve žitelje župe Veljaci, Šipovače Vojnića i sve ostale ljude pozivamo da dođete i da prisustvujete i molitvom uveličate ovaj događaj. Nakon toga slijedi prigodni koncert adventskih pjesama u Kulturnom centru u Ljubuškom u 18.30. Framaši, hvala vam što ste podijelili svoje aktivnosti u Frami, te vam želim puno sreće u budućnosti. Hvala vama, mir, dobro i Božji blagoslov. A dragi slušatelji, vama želim također da ove adventske dane provedete u miru i blagoslovu.